Bez dobre i funkcionalne rasvjete nema ni lijepog interijera. To je jedno od osnovnih načela koja valja slijediti pri uređenju svakog prostora u domu, pa tako i dnevnog boravka. Ova prostorija koja je i društveno središte stana zahtijeva malo više pozornosti i promišljanja. Najtradicionalnije i najjednostavnije rješenje su dobre stare plafonjere koje danas dolaze u modernim, minimalističkim linijama. One nemaju dekorativnu ulogu, ali zato u fokus stavljaju funkcionalnost jer osvjetljavaju cijelu prostoriju. Druga je opcija viseća rasvjeta koja ima dekorativnu ulogu, no obično nije dovoljna pa ju je potrebno nadopuniti. Viselice su upečatljive i uvijek će prostoru dati stilsku točku na i, pa je ovo svakako element u koji se isplati investirati. Prilikom pozicioniranja visećih tijela bitno je naglasiti određenu površinu ili objekt, pa je tako najsigurnije u dnevnom boravku viselicu smjestiti iznad stolića. U tom slučaju ostatak prostora neka krasi jednostavna i nenametljiva spot rasvjeta, koja neće odvlačiti pozornost od viselice i njezine dekorativne uloge, a dopunit će prostor svjetlošću. No da ne bismo ostali samo na sigurnim varijantama, razmislite o smještanju viselice u neki posebno osmišljeni kutak. Primjerice, pored fotelje za čitanje, gdje će imati i skulpturalnu i funkcionalnu ulogu. Cijela ideja takvog projektiranja je slaganje različitih kutaka koji se povezuju u cjelinu. Pri samom kraju ostaje nam podna svjetiljka koja je zapravo često zanemaren, ali toliko moćan saveznik lijepih interijera. Ako ste u mogućnosti, investirajte u ovaj komad rasvjete jer ne samo da će osigurati dodatnu svjetlost i stvoriti ugodniji ambijent, već će u prostoru djelovati vrlo atraktivno.